Dobar vam dan, vrijeme za prvi dnevnik. Ja sam Amela Durmo, a ovo su Vijesti dan. 44 civila ubijeno u napadu naoružanih terorističkih grupa na dva sela na sjeveru Burkine Faso. Izraelski avioni pogodili sirijske vojne ciljeve kao odgovor na rakete lansirane ka teritoriji pod kontrolom Izraela. U Bijeljini je izbio požar na proizvodnom pogonu fabrike za obradu drveta. Vjernici koji vrijeme računaju prema gregorijanskom kalendaru proslavljaju Uskrs, najveći kršćanski praznik. Četrdeset četvero civila ubijeno je u napadu naoružanih terorističkih grupa na dva sela na sjeveru Burkine Faso, blizu nigerijske granice. Zvaničnici su saopćili da je došlo do vatrenog obračuna snaga sigurnosti sa napadačima, pri čemu su napadači ubijeni. Dvostruki napad se dogodio u selima nedaleko od granice s Nigerijom, gdje u junu 2022. godine u napadu, za koji je odgovornost preuzela teroristička organizacija Islamska država Velike Sahare, ubijeno 86 ljudi. Izraelski avioni pogodili su sirijske vojne ciljeve kao odgovor na rakete lansirane ka teritoriji pod kontrolom Izraela tokom noći, saopćila je izraelska vojska, dok je nasilje ponovo buknulo nakon razmjene vatre tokom nedjelje. Državni mediji u Siriji izvijestili su o eksplozijama u blizini glavnog grada Damaska, dok je Izrael saopćio da su njegove snage nastavile gađati sirijsku teritoriju. U Bijeljini je jutros izbio požar na proizvodnom pogonu fabrike za obradu drveta. Sve vatrogasne ekipe su na terenu, a iz Bijeljine se javlja Ivana Trbić. Požar je buknuo na jednom dijelu proizvodnog pogona preduzeća koje se bavi obradom drveta. Na putu Bijeljina-Brčko, na magistralnom putu Bijeljina-Brčko, gdje se ovo preduzeće i nalazi, saobraćaj se odvija usporeno, tačnije samo za one koji moraju da prođu, koji žive ovdje ili da bi došli do svojih kuća. Na gašenju požara radi oko 30 vatrogasnih ekipa. Sve raspoložive snage vatrogasaca u Bijeljini su na terenu, a u pomoć su stigle i kolege iz Ugljevika i Lopara. Kako nam je rečeno, iz teritorijalne vatrogasne jedinice povrijeđenih u ovom požaru nema, ali uzrok još uvijek nije poznat. Toliko iz Bijeljine. Bila je to Ivana Trbić. Vjernici koji vrijeme računaju prema gregorijanskom kalendaru proslavljaju Uskrs, najveći kršćanski blagdan koji se slavi u spomen na Kristovo uskrsnuće, njegovu pobjedu nad smrću i nad grijehom. Isusovo uskrsnuće je početak novog svijeta, prisutno je tamo gdje ljudi prakticiraju opraštanje, gdje su milosrdni i gdje vole. Za Uskrs se vežu brojni običaji, među kojima je najpoznatiji farbanje i ukršavanje jaja. Jaja su znak Isusovog uskrsnuća jer su prema tradiciji usmjerena novom i probuđenom životu. U Sarajevskoj katedrali Srce Isusova održana je uskršnja misa. Monsignor Vukšić u svojoj propovjedi rekao je da je Uskrs praznik života i radosti zbog Isusova uskrsnuća s porukom da život nema kraja. U poruci je navedeno da je život vjernika svakodnevno svjedočenje dobrote i isticanje zasluga iz ljubavi prema Bogu i braći i sestrama. Zato želimo biti ponizni sluge volje Božje i kao što je naučavao uskrsli Krist, propovijedati obraćenje od zla, praštati jedni drugima kao što je Bog u Kristu nama oprostio, te graditi sklad među ljudima, narodima i religijama. Svim sudionicima na ovom euharistijskom slavu i svim ostalim katoličkim vjernicima koji nas prate u nekom od oblika prijenosa, a posebice bolesnicima, želim sretan i blagoslovljen Uskrs, a svima ostalima mir i blagoslov. Centralno uskrsno misno slavlje u Banjoj Luci upriličeno je u Banjolučkoj prvostolnici posvećenoj svetom Bonaventuri. Misu je predvodio biskup Banjalučki Franjo Komarce. Najveći naš katolički blagdan Uskrs koji slavimo od postanka, od obitelji, tak nastavljamo djecu odgojiti u vjeri i
u kršćansku, to nas drži. U svakom slučaju ljubav prema svakom čovjeku, ljubav Božja, evo, to bi bilo to, da se svi volimo i da smo svi braća i sestre. A to je nešto, evo, kroz tradiciju ovoga, naših starih, mi to nastavljamo i dalje živjeti, veselo, evo. Ne znam kako to drugačije opisao. Pa vidite, malo je oblačno izvana, ali trebalo bi biti unutra sunca, radosti, utemeljen radosti, jer mi vjerujemo u vječno sunce, vječni život, a to nam govori ne samo sadržaj ovoga blagdana, nego stvarnost. I u povijesti čovječanstva iz 2000 godina se Kristovi učenici okupljaju na današnji najveći blagdan svoje vjere, da posvjedoče da Krist ne umire, da Krist ne prestaje biti aktualan sa svojom porukom ljubavi, milosrđa, praštanje, dobrote. U mostarskim crkvama obilježen je najveći katolički praznik Uskrs. Posebno svečano bilo je na misama u katedrali Marije Majke Crkve, gdje su se tokom jutra okupili mnogobrojni vjernici da u molitvi obilježe ovaj praznik. Govoreći o Uskrsu, don Josip Kalić je naglasio da je Isusovo uskrsnuće centralni događaj katoličke vjere. Tokom dana kroz katedralu će proći oko 3000 vjernika, podsjeća don Galić. Misna slavlja su održana i u ostalih 6 mostarskih župa. Za nas, znači, Uskrs, to je najveći naš blagdan. I evo, došli smo iz daleka i evo da provedemo sa našim obiteljima ovdje. Uz obitelj, uz skromno sa svojim najbližima i sretan Uskrs svima. Sveti Pavao je rekao, ako Isus nije uskrsno, uzalud je naša vjera. Ja nadodajem ne samo vjera, nego i cijeli naš ljudski život. Ako bismo u jednoj riječi život saželi, to bi bilo čekanje. Mi cijeli život nešto čekamo. I sva ta čekanja na koncu završavaju, evo, sa smrću. Je li moguće da je to naš kraj? Mi smo ipak po vjeri rođeni za velike stvari, za vječnost, a to nam upravo potvrđuje Isusovo uskrsnuće. Najveći kršćanski praznik Uskrs je svečanom misom obilježen i u Franjevačkom samostanu svetih apostola Petra i Pavla u Tuzli. Uskrs je praznik radosti, veselja, mira, blagoslova i blagostanja, poručeno je sa misi. Gvardijan Željko Nikolić u čestici vjernicima poručuje da se ovaj praznik obilježava u sjeni rata u Ukrajini i političke i moralne krize u našoj zemlji. Najveći praznik naš u našoj katoličkoj vjeri. I uvijek se pripremamo, pripremala sam se sa kroz korizmu, post, nemrs, molitva. Kako obilježavate, isto kao nekada? Isto kao nekada, samo što sad nema djece, sama sam. Lijepo je ovo što ne samo mi katolici to stavimo, nego što nam se pridruže naše komšije koji su i druge vjere, da napomenem, jer puno nam to znači, taj suživot, razumijevanje, kao što mi proslavljamo Uskrs, tako i drugi slavi, isto Bajram, pravoslavni Uskrs, i puno nam znači, najviše to, taj naš suživot. Najviše se radujem kada mogu biti sa obitelji i kutkat se s jajima. Uskršnja misa služena je u svih 5 zeničkih župa. Župni vikar fra Stjepan Lovrić, koji je predvodio uskršnju misu u crkvi Svetog Ilije u obraćanju vjernicima, poručuje da su katolički vjernici u Velikoj sedmici pred Uskrs proživljavali tajnu Isusova križa, njegove smrti i njegovog umiranja, te da svi vjernici trebaju Uskrs uistinu doživjeti kao pobjedu života. Župnik župe Svetog Josipa u Zenici, don Davor Topić, nakon svete mise i obraćanja vjernicima, posjetio je i kazneno-popravni zavod, gdje je također sa vjernicima katoličke vjeroispovijesti održano misno slavlje. Želio bi da uistinu Uskrs dožive kao ne kao sjećanje na neki davni događaj, nego kao rješenje svojih vlastitih ljudskih, životnih i vjerničkih dilema. Da svi vjernici, dakle, Uskrs dožive uistinu kao pobjedu života. Svetom misom u crkvi Svetog Ante Padovanskoga i u Bihaću je obilježen najveći i najstariji katolički praznik Uskrs. Na misi se okupilo mnoštvo vjernika domaćih, ali i onih koji su došli iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine i ostalih evropskih zemalja, kako bi zajedno sa porodicom proslavili ovaj praznik. Misu je predvodio bihaćki župnik Ivan Tučić. Danas slavimo tajstvo
u kojem kažemo da smrt u našem životu nema zadnju riječ, da zlo ne smije i ne može imati zadnju riječ u našem životu, nego dobrota. Uskrs je dočekan i u župnoj crkvi Prečiste srca Marijine u Bijeljini u prisustvu velikog broja vjernika poslata je poruka mira, ljubavi i tolerancije. Poruku mira želim svim kršćanima u cijelom svijetu i diljem svijeta da čestitam Uskrs, jedan od najvećih blagdana u katoličanstvu, da vlada mir u svijetu, zdravlje, veselje i da nam kompletna omladina bude živa. U našem domu, kao i svake godine, Uskrs se proslavlja isto. Znači, posle crkve vraćamo se u dom i zajedno doručkujemo, znači, hrana koja bude blagoslovljena ovdje u crkvi i onda je spremanje za ručak kada dolazi ostatak, znači, porodice, prijatelja i tako. Poruka samog Uskrsa je upravo da smrt nema zadnju riječ, da zlo nema zadnju riječ, da je ljubav, da je dobrota, da je Božja ljubav prema nama ljudima pobjedila i to nam upravo evo, i samo uskrsnuće našeg spasitelja Isusa Krista pokazuje. U tradicionalnom obraćanju Urbi et Orbi gradu i svijetu Papa Franjo govorio je o značenju Uskrsa te pozvao na mir u svijetu. Podsjetio je na zemlje koje se suočavaju sa ratom ili posljedicama prirodnih katastrofa. Dopustimo sebi doživjeti čuđenje nad radosnim navještajem Uskrsa u svjetlu koje obasjava tamu u kojem je tako često obavijen naš svijet. Požurimo se sa prevladavanjem sukoba i podjela i otvorimo svoje srca onima koji su u najvećoj potrebi. Požurimo ići putevima mira i bratstva. Radujmo se konkretnim znakovima nade koji nam stižu iz toliko zemalja, počevši od onih koji nude pomoć i dobrodošlicu svima koji bježe od rata i siromaštva. Istovremeno spotičemo se o kamenje i prepreke koje nas tjeraju da još brže idemo prema Uskrslom Gospodinu. Njemu se, dakle, pomolimo. Gospodine, pomozi nam da trčimo tebi u susret. Pomozi nam da otvorimo svoja srca. I to bi bilo sve u prvom dnevniku. Hvala vam na pažnji i doviđenje.